Danas se nalazimo u Pošiću gdje razgovaramo sa Milenko Jukićem, jednim od vlasnika i posjednika zemljišta na Mokrom Dosu gdje je općina Pošiće izgradila kružni tok, ima namjeru završiti prometnicu u tom dijelu. Međutim, neriješeni imovinsko-pravni odnosi doveli su do određenih sudskih sporova u kojima je sudjelovao i gospodin Milenko Jukić. Pa bi prepustili njemu riječ da nam kaže povijest od kada je to krenulo i gdje su nastali problemi. Pa ovako, 2017. godine prvi put sam pozivan u općinu. Tada su mi se predstavili pregovarači, gospodin Tomislav Čutora, ispred savjetnik za urbanizam, i predsjednik općinskog vijeća, gospodin Ivan Lončar. I tražili su moje mišljenje da li sam zainteresiran za zamjenu zemljišta, jer kao rješavat će se Mokri Dolac, a postoji mogućnost da općina osigura zemljište ispod nove osnovne škole, s obzirom da su kupili to zemljište, moje rodice riješili sa njom imovinsko-pravne odnose. Znači oni su vama nudili zamjenu za taj dio zemljišta? Da. I jeste li vi pristali na tu zamjenu? Pa, dao sam izjavu, naravno, da sam zainteresiran, jer već sam čuo da je cijena tamo jako niska, 33 marke, rekao sam, mene ne zanimaju ta vrsta novaca, i rekao sam, spreman sam za pregovore. Što je se nakon toga dogodilo kad ste vi rekli njima da ste spremni za buduće sve pregovore? Pa, jedno vrijeme nije bilo pregovora. Mislim, u biti tražili su suglasnost da počinju već radovi malim dijelom kanalizacije. Znači, s mog zemljišta je pošla poška kanalizacija 2017. Znači, 27.3. da sam im građevinsku suglasnost za polaganje cijevi. Gdje sam na toj suglasnosti naznačio, jer nije im bilo jasno kad će se to rješavati, niko ništa, naznačio da nema uporabne dozvole dok se ja ne riješim. Kad su stvari krenule takvim tijekom, dakle, vi ste bili svjedoci da su oni već počeli raditi neke radove mehaničke sa mehanizacijom na vašem zemljištu. Da, ali taj dio su imali suglasnost, te 2017. su imali suglasnost. Međutim, očekivao sam pregovore za dole, čak se to odužilo, sve do 2020. je to mirovalo. U međuvremenu sam doznao da će uskoro biti nastavljeni. I poneđene mi je, znači, slijedili je regulacijski plan oko te škole. On se usvaja na općinskom vijeću. Da, regulacijski plan koji je čak zahtjev podnijeli vlasnici Astori, znači oko osnovne škole, i proširene na ovaj dio zapadno. I po tom regulacijskom planu ja već dolje imam postojeću parcelu u suvlasništvu sa svojom sestrom, i znači 1651 kvadrat, znači dva placa već su bila osigurana, a ovi ostatak za ovo zemljište 800 kvadrata osigurala su 711, a ostatak sam trebao biti isplaćen u novcu. Znači, taj regulacijski plan s kojim ste se vi složili, je li proveden? Ne. On je bio, ovaj plan što je bio na općini i na javnoj raspravi, on je sasvim drugačiji nego onaj što je usvojen. Znači, moj uvjet je bio izlazak na cestu, na glavnu cestu prometnica Imotski Posušje, jer okolo kad bi kružio prema zapadu, normalno svak se gleda veza prema centru. Kad kruži okolo, kilometar bi bilo, na primjer, do ulaza u školu, a s tom cestom da je usvojena, kako smo dogovorili, bilo bi 220 metara do samog ulaza. Znači, oni nisu ispoštivali prvi regulacijski plan, već napravili neki drugi? Da, nisu ispoštivali na javnoj raspravi što je dogovoreno, nego je na općinsko vijeće otišao drugi i usvojen takav. I nakon toga vi ste bili primorani dolaziti u općinu više puta i reći da se to uskladi? Da, ali oni to su oduživali, nisu usklađivali, i međutim, kad su obećali, znači, obećali su novu izmjenu, ali to je trajalo. I u jesen 2020. pred same izbore općinske, znači 12. i 11. pozvan sam, usvojen je plan, još tada ja nisam znao uopće da nije usvojen u pravom obliku.
i pitao sam za ugovor o zajmu zemljišta kad će biti gotov, dobio sam odgovor od predsjednika općinskog vijeća za 10-15 dana. Na što je on još dao prijedlog, kaže evo, mi bi ovdje radili cestu, odnosno kružni tok, tražio suglasnost, na što sam rekao da neću davati nikakve suglasnosti, ali ako će biti, samo sam pitao kad će biti ugovor o zajmu zemljišta i kad sam dobio informaciju, ono, pa bit će kroz 10-15 dana, ako je tako, ja vam neću praviti probleme. Ako ne bude, bit će druga priča, doslovce. Međutim, to je se odužilo i poslije nove godine. Da, ovako, znači, oko 12. mjesecu 20. počeli su ti nekakvi radovi, to je 10-15 dana, 25, prođe sve, niko ništa. Provjerio se u općini dok je došao taj ugovor o zamjeni zemljišta, međutim, dobio sam informaciju da nije ni počeo. I tada je bio kišni period, kad su nastali radove na kružnom toku, zaustavio sam radove, došao do ljudi i rekao da nije ispoštovan dogovor i da stanu s radovi dok se ja ne dogovorim. I već ulazimo u 2021. Da. Radovi su stali, znači ovdje smo u općini dogovorio da stanu radovi i stali su do početka ožujka 2021. I što se događa tada u ožujku? Nastavljaju radove bez da su mene riješili. Znači, I vi ste bili prinuđeni opet obustaviti radove, jel? Da, jer oni su imali, znači bio dogovor da stoji, da se ne smije asfaltirati, znači rubnjaci su već bili stavljeni i kad su stavili nogostupe, završili, vidio sam da se priprema za asfalt, a nikako se rješenje ne nudi. Otišao sam u građevinsku inspekciju, ono jutro kad su pokušali asfaltirati. I prijavio sam to, inspektorica je izašla na teren i zaustavila radove. E sad se nameće kao obavezno pitanje, što je bilo sa drugim posjednicima, vlasnicima i suvlasnicima u tom dijelu zemljišta? Jer vjerujem da su neki pristali i prihvatili naknadu, ponuđenu. Da, ali u tom dijelu gdje je cesta, imaju samo još moji rođaci, što znam da obuhvata cesta, oni imaju, ja pod cestom i flasterom imam 551 metod kvadrati, rođaci 254, znači to je taj dio, ali ovaj dio tamo što je za parka predviđen, tu je jedan dio već pristao onaj... A radi napomene... Trebamo reći i ovu stvar, dakle da je općina sa izvođačem radova započela radove na vašim zemljištima prije donošenja ikakvog rješenja o eksproprijaciji, odnosno izvlaštenju. Da, i kako se ja zaustavio te radove, znači 17.3.21. kad je općinska inspektorica izašla na teren, zaustavila radove, donijela je dva rješenja. Rješenje o uklanjanju i rješenje o obustavi radova. Međutim, i nakon toga su opet nastavili radove na rasvjeti. Na rasvjet. Ona stavljena rasvjeta, na što se opet pritužbu pisao inspektorci, i gdje sam dobio odgovor da će se postupiti po zakonu. I tada, to je, znači, stavljen je jedan sloj asfalta, nije dovršeno do kraja. Prometni znakovi, znakovi ne mogu se staviti jer je u sporu i tako dalje. I dobro, to znači za 3. mjeseca ajde inspekcija završi svoj posao, dadne svoje mišljenje da se obustavaju radovi i što se događa nakon nalaza inspekcije dalje? Sad, to je još svježe, to je prošle godine. Da. U 11.7. znači dopis ovdje preko odvjetnika bivšeg pošaljemo dopis da se očituju za rješavanje mimo suda, znači 60 dana dobiju rok da nam odgovore, da ponude neki prijedlog. Zakonski maksimalni 60 dana. Da, eto, ja sam čak bunio puno. To je kao šutnja administracije nakon 60 dana. To. I nismo dobili nikakav odgovor. Ništa, uopće ignorirali su on to. I vi ste bili prinuđeni pokrenuti sudski spor. Da. E, sad mi recite, da se javnost interesira, koga ste vi tužili? Koliko znamo, općinu, Posušje i Vodovod, izvođača radova. I vi ste, kako smo s vama već neformalno razgovarali, dobili nepravomoćnu presudu općinskog suda gdje je odbijen tužbeni zahtjev u pogledu vodovoda kao da nisu dobro pasivno legitimirani. Zna, da, to je istina, odbijene, ali međutim,
Kad se ja zaustavlja radove, to sam među vremenom doznao. Voditelj poslova je, ispred izvođača je bio Juraj Kovač. I on je dobro informiran od mene da se neće moći nastaviti radovi dok se ja ne dogovorim s općinom. Znači, jednostavno bio je, trebao je pitati s obe strane i općinu i mene, je li to riješeno ili da dobije neke papire. Međutim, bez ikakvih ovog rješenja i papira, radovi su nastavljeni. Ovako, vezano za nepravomoćnu presudu, sad je neprimjereno razgovarati o njoj, pošto nije pravomoćna, da. Ali koliko smo vidjeli iz razgovora s vama, djelomično je uvažen vaš tužbeni zahtjev. S kolikim procentom ste vi zadovoljni vezano za tu presudu? Pa ovako, što se tiče vodovoda, nisam uopće zadovoljan jer su oslobođeni totalne krivnje. Odnosno, na tužbenom zahtjevu je bilo da solidarno sudjeluju u šteti. Znači, ja nisam morao znati ko je glavni onaj... Ko je izvodio radove, postavljeno... Ja, je li vodovod, jer bilo je svakakvi priča, vodovod na svoju ruku radi, ovo, ono. Ja sam tužio ljude koje sam kao odnosno institucije, vodovod. A oni su solidarno to trebali riješiti. Razumije, jeste li već umeđu vremenu izjavili žalbu u Županijskom sudu? Nisam, još ću pokušati idući tjedan, onaj... Na godice. Jer što se tiče presude, znači za nadoknadu štete, za imovinsko-pravni odnosi, s jednim dijelom sam zadovoljan. Na tužbi su bilo je ukupno 800 metara četvornih. Međutim, iz nekog nejasnog razloga izdvaja se jedna parcela i vraća meni kao u posjed. Znači, a komplet cijeli sudski proces je vođen za cjelokupno zemljište. Znači, vama je zemljište neko vraćeno posjed gdje nisu započeti ni izvođeni nikakvi radovi? Jesu izvođeni radovi, kada je kanalizacija bila. To je poravnato i ostalo, ajmo reći. Međutim, kako je javni interes prošle godine u 22.4. proglašen, sve su parcele bile uključene u to i to niko nije negira i postoji zapisnik gdje se bitno razlikuje od presude. Znači, neko je tu djelovao. Vezano za presudu općinskog suda, vi ste bili dakle primorani tužiti da je općinu Posušje i vodovod. I sad već smo rekli da je prvostupanjska presuda donijeta, ali možete li nam malo reći o tijeku pripremnog ročišta i kasnije glavne rasprave na kojem ste vi aktivno sudjelovali uz vaše odvjetnike? Da. Ovako, pripremno ročište je bilo zakazano 11.4. ove godine. Kako je došlo malo do preinake tužbe u primaran tužbeni zahtjev stavili smo uklanjanje kružnog toka jer nisu nudili nikakvo rješenje iz općine. Znači, jednostavno kad nisu zainteresirani nek se uklonu. To je bio primarni, a drugi od dva zahtjeva je bio da se isplati zemljište i ošteta. I da se vama vrati neko zemljište u posjed vlasništva. Ne, nego da se isplati, sve je bilo, da se ovo sve isplati, onaj, znači da se naknada dobije za zemljište. Ali vidjeli smo tamo u vašem tužbenom zahtjevu, u presudi, da je bio u primarnom zahtjev da se vam vrati određene parcele u posjed i vlasništvo. Ili smo to nešto... Ne, nije bilo. S tim vas je dijelom, možete reći o tome što vas je odbilo u prvostupanjskoj presudi. Ovako, znači evo, kratko tijek presude. Znači, kad je odgođeno prvo ročište 11.4. pa zakazano tamo sredinom svibnja, onaj općinski pravobranitelj gospodin Milan Mlićević je onaj predložio ajde da se dogovorimo, ja sam odmah prihvatio, ja sam uvijek za ako imate šta normalno ponuditi. Međutim, kad smo došli na pregovore, i sad, prvo što su oni inzistirali da ja ponovo izvršim zamjenu od koje sam se u tužbi izjasnio da više ne želim zamjenu jer sam izigran. Znači, i još i tada nije bilo ni put riješen kako sam tražio, ali oni kako su bili u pripremi tog nekog novog regulacijskog plana, onaj, pokušavali su izvršiti pritisak da prihvatim to. Ja...
Ja sam rekao, ta ponuda sad ne vrijedi. Kad sam ovdje počeo pregovore, radila su samo dva objekta. Jedan tržni centar, evo Konzum, nebitno, i kafić. A sad je ovdje 10 poslovnih prostora i cijena zemljišta se drastično povisila u odnosu na tada kad smo počeli pred. I rekao sam, ne dolazi ni u kakvom slučaju jedan za jedan omjer. Ma ne bi ni tri na jedan, zato što nisu bili korektni danas. Razumijem. I sada na pripremnom ročištu bio je predstavnik općine, znači njihov javni pravobranitelj općine Pošije. Jeste li zadovoljni sa njegovim viđenjem situacije? Ovako, tada kad smo bili na tom, znači ja sam se jasno izjasnio sam se da ne dolazi u obzir sad trampa zemljišta, tu su imali priliku, prokockali su, nego da želi novčanu naknadu. I tada je moj odvjetnik priupitao, ajde šta vi nudite na novo, znaš. Jer oni su nudili 33 marka. Oni su rekli da ostaju kod tog zahtjeva. Onda ništa, ide se na sud, ništa, idemo na sud, kad već pravobranitelj kaže, mislite da ćete dobro proći na sudu u Širokom Brijegu, pa nije to jedini sud i u tom smjeru bilo je govora, znači prijeti, pa ima u Sarajevu, pa nećemo poštivati odluke suda iz Sarajeva. Mislim, tako pravobranitelj da izjavljuje, Vrhovni sud da neće poštivati. Poslije se povuka, kad je moj odvjetnik ponovio šta je rekao, a naravno da hoće on poštivati. Sad nam recite, da li je bio nastavak pripremnog ročišta ili je se na tom jednomu završilo pripremno ročište? Ovako, to prvo pripremno zbog dopune tužbe je bilo odgođeno. Onda je pripremno ročište završeno kao pripremno na jednom. S tim da je to taj prvi dio otkaza, najmo reći. Mislim, kako je bila nova preinaka tužbe, pa uzeli su rok jedan da malo pogledaju. I vi ste opet došli na drugo pripremno ročište, dakle na drugi put na pripremno ročište. Ja. Na drugom pripremno ročištu. Na drugom pripremno ročištu je bio samo moj odvjetnik, mi su se tako dogovorili i svake iznio neke svoje, mislim, dokumentaciju što je mislio da ćemo vrijeti, slike i te stvari. A recite nam o zakonu, parničnom postupku, ako znamo da mjesec i nešto dana nakon pripremnog ročišta bude glavna rasprava. To je tako nekako i bilo, ili? Pa, bila je zakazana za 5.7. Koliko je to vremenski iza? Skoro dva mjeseca. Pa ja, pravilo je bilo, ali dobro, do dva mjeseca. I jeste vi bili prisutni na glavnom? Da, naravno da sam bio prisutni. Ovako, prvo su izvođena svjedočenja vještaka, pa onda... Sud poklanja puno povjerenja vještacima, odgovarajući su. Da, da. A jeste vi bili zadovoljni sa vještačenjem? Pa ovako... A bilo ih je više, normalno? Bila su dva vještačenja, znači građevinski i za oštetu. Financijski? Financijski, da. Priliku jesam, ali vještak građevinske struke ima primjedbu kad je na pitanje pravobranitelja, pa kao slabo imate dokaza na osnovu čega ste izračunali, znaš, visinu cijene zemljišta. Kaže on, ja sam više puta pokušavao u prijašnjim parničnim postupcima u poreznu upravu da dođem do podataka, ali kaže, mi sudski vještaci smo uskraćeni. I ja, što sam uspio prikupiti, na osnovu toga sam donio. I detaljno je obrazložio na koji način je to. Sud je konačno prihvatio onaj vještačenje vještaka. Sud je u potpunosti to prihvatio. Međutim, mi smo na toj glavnoj raspravi ponijeli jedan ugovor koji je u blizini ovog lokaliteta, koji je bitno više, cijena kvadratnog metra je bila 100 eura. I sutkinja je predložila da se uvrsti u dokumentaciju, međutim, oni su iskoristili svoje pravo, nije donošeno na pripremno ročište i... To je kao neki dokaz koji se ne može više nakon pripremnog ročišta. Dobro, i presuda je donijeta i sad smo dakle tu gdje jesmo, djelomično je prihvaćen vaš tužbeni zahtjev, koji smo vidjeli, i vi normalno ćete iskoristiti svoje pravo, žalbe, niste zadovoljni u cijelosti. Ako se umeđu vremena ne dogovori tako. Da, to će idući tjedan. A recite nam, da završimo ovu priču, da li vi se potajno nadate da može se postići dogovor prije izjavljivanja vaše žalbe? Pa, mislim da može. Ja ću predočiti, ja uvijek imam više rješenja, znači, ili da uvrste, to je ovdje ova parcela,
249 kvadrata, dužine možda 80 metara, 3 nešto široka. Ona, ili da prispoje, znači vanparnično da sklopim ugovor da se isplati, jer meni u presudi piše da se izdvaja 24.556 maraka. Znači, kao da sutkinja nije htjela to izdvojiti, nego onaj, pod nekim pritiskom izdvojiti. A ovo je sve u javnom interesu. Znači, iz ovoga proizlazi da ovo zemljište koje je kao vama ostalo neiskorišteno, vi od njega praktično nemate ništa. Pa nema ništa sada. Ne mogu graditi, da je građevinsko, ima ovdje susjedna parcela, je građevinsko. I također moj susjed isto je obrane grad, bez obzira što je građevinsko. Proglasio se javni interes i da će biti park i... Znači ima... A moja je odmah do tih cijelom dužinom. Hvala vama, mi ćemo i dalje pratiti tijek ovog događanja s nadom da će se vi uspjeti s njima nagoditi, što bi bilo za obje strane sigurno bolje. Pa bi ja, eto, ima neke predloge. Možda je čak dođe u obzir za ovaj dio i zajmina zemljišta, za sve nikako nisam htio i nešto. Hvala vama na razgovor. Hvala vam i...